To je kada članovi obitelji jedni druge ponižavaju. Obiteljsko nasilje je kada roditelji zlostavljaju djecu. Obiteljsko nasilje je nepoštivanje osobe s kojom živiš. Obiteljsko nasilje je kada se međusobno u obitelji vrijeđaju i tuku. Obiteljsko nasilje je kad se međusobno omalovažavaju. Obiteljsko nasilje je kada neki član obitelji ne poštuje drugog člana obitelji. Obiteljskog nasilja djeca će baš postati tužna i neće više imati volje za život. Zbog obiteljskog nasilja djeca mogu postati depresivna i jako tužna.